Dobar dan, poštovane učenice i učenici. Ja sam Sandra Milovac i danas ću vas voditi kroz novu video lekciju iz glazbene umjetnosti za četvrti razred. Tema nam je neoklasicizam, neobarok, neoromantizam. Za današnji sat potrebno je pripremiti bilježnicu i olovku, računalo, tablet ili mobilni uređaj, QR čitač, zvučnike i imati malo dobre volje. Sad ćemo započeti opuštenom dramskom igrom koja se još zove Vježba javne osame. Zauzmite položaj na stolici ili gdje god se možete opustiti, zaklopite oči i prepustite se glazbi. Pažljivo pratite upute moje i pokušajte se uživjeti u scenu koju ću vam opisati, a iza koje slijedi glazba. Slobodno se prepustite zvucima glazbe. Dakle, ponavljam, nakon uvodno opisane scene, nastavite uz glazbu zamišljati zbivanja sve do završetka glazbenog primjera. Zatvorite oči i potpuno se opustite. Zamislite da se nalazite u šumi. U noći. Krećete se stazom. Kako izgleda vaša staza? Pogledajte u nebo. Vidite li mjesec? Nastavite hodati. Osvijestite osjećaj topline. Osjećate li se ugodno ili osjećate kakav povjetarac? Hodajući kroz šumu, izbijate na proplanak na kojemu se nalazi stari zamak. Dobro ga promotrite. Ima li prozora, možda toranj? Približavate mu se. Pred vama se nalaze vrata. Dobro ih promotrite. Pronađite kvaku kojom se vrata mogu otvoriti. Otvarate vrata i ulazite u zamak. I kako se osjećate?
Što ste zamislili, doživjeli? Možda je bio neki maleni zamak ili ostaci srednjovjekovnog zamka sličnog ovome, ili ste zamislili nekakav poput Van Goga? Kakva je bila unutrašnjost zamka? Jeste li možda ugledali svijeće ili je bio potpuni mrak kad ste ušli u zamak? Učenici mi često pričaju o tome da skriveni gledaju nekakav obred ljudi u nekakvim haljama koji se kreću sa svijećama u rukama. Ponekad se to čini kao sastanak, a neki su se od učenika i priključili zatečenoj sceni. Ponekad ugledaju nekakve sove, preleti im šišmiš iznad glave, kreću se stepenicama. Vjerujem da je svako od vas doživio na svoj jedinstven način. No, što ste upravo slušali? Sigurna sam da ste u velikom broju prepoznali glazbu Karla Orfa, a neki od vas znaju da se ovaj broj zove O Fortuna. To je početni i završni broj Orfove scenske kantate Carmina Burana. Karl Orff, jedan je od najzanimljivijih skladatelja suvremene europske glazbe. Ne služi se ni dodekafonijom, ni serijelnošću, ani aleatorikom. Neki tvrde da ovo djelo pripada neoklasicizmu u širem smislu, odnosno neoprimitivizmu. Sam izraz neoprimitivizam zasigurno vas asocira na korijene glazbe i magijske obrede u kojima je glazba neodvojivo vezana uz riječ, pantomimu, ples i vizualno likovnu nadopunu. Orff doista svoju glazbu temelji na jednostavnoj melodiji ili na dijatonici, iako ne zazire od sukoba dijatonskih intervala. Prepoznajemo upornost ritma koju nazivamo ostinato, stalno ponavljanje istih ritmičkih obrazaca, te prepoznajemo specifičnu boju i sastav orkestra u kojemu bitnu ulogu imaju udaraljke. Broj posvećen Božici Fortuni koji ste upravo poslušali, o čijim hirovima ovisi sreća ili nesreća svakog pojedinca, naglašava nestalnost i nepredvidljivost života, kakav i jest početkom 20. stoljeća kada je djelo i nastalo. Znam, reći ćete da je tako oduvijek i da je život nepredvidiv i danas. No, krenimo iz početka. Neoklasicizam kao pojam nastao je u Rimu sredinom 18. stoljeća. Najprije se javlja u likovnoj umjetnosti i arhitekturi, a svoje nadahnuće traži u umjetnosti antičke Grčke i staroga Rima. Javlja se kao reakcija na kićenost rokokoa, koji su ti umjetnici doživljavali pretjeranim. Neoklasicizam se najkasnije javlja u glazbi. Neoklasicizam, odnosno novoklasicizam, u glazbenoj se umjetnosti javlja neposredno nakon Prvoga svjetskog rata kao reakcija na kasni romantizam, impresionizam, ali i ekspresionizam. Ratna i društvena zbivanja rezultirala su dubokim razočarenjem u dotadašnje ideale, a umjetnika suočavaju sa surovom stvarnošću. Ta nova antiromantička estetika, odnosno nova objektivnost ili kako su je nazvali neue Sachlichkeit, njeguje suzdržanost, trezvenost i uravnoteženost te svoje uzore nalazi u dijelima rane klasike i baroka. Kako bismo mogli prepoznati obilježja baroka i bečke klasike u suvremenim dijelima, ponovimo obilježja klasicizma i baroka u glazbenoj umjetnosti uz vježbu koja se nalazi na poveznici bit.ly ili jednostavno skenirajte QR kod. Pažljivo razvrstajte glazbene primjere i značajke. Prepoznajmo dakle obilježja neoklasicizma u glazbenim primjerima koji slijede. Poslušajte i usporedite dva glazbena primjera. Što mislite, koji od primjera pripada neoklasicizmu?
kakav je odnos skladatelja prema tonalitetu, tu mislim na dur ili mol. Prepoznajete li jednu ili više istaknutih melodija? Podsjeća li vas zvuk druge skladbe na zvuk glazbe nekog davnog stilskog razdoblja? Obrazložite svoj stav. I što ste zaključili? Koji od primjera pripada neoklasicizmu? Drugi primjer, dakako. A kakav je odnos skladatelja prema tonalitetu u oba primjera? U oba primjera tonalitet je jasno izražen. E sad, što se tiče jedne ili više istaknutih melodija, u drugom primjeru može se čak prepoznati polifonija.
A zvuk druge skladbe vjerujem da je većinu podsjetio na zvuk baroka. I to baš zbog polifone strukture. Tako i stil kojemu ovo djelo pripada možemo nazvati neobarok. Sigurno se pitate, a što smo to slušali? Prvi primjer skladao je Richard Strauss i čuli ste ulomak iz djela Till Eulenspiegel. A drugi primjer je skladao Paul Hindemith i čuli ste ulomak iz primjera Slikar Matisse. Za sve one koji žele možda poslušati ova djela u cijelosti, pripremila sam bit.ly poveznicu ili jednostavno skenirajte QR kod i uživajte u djelima u cijelosti. S obzirom na to da su uzori neoklasicizmu klasika i barok, harmonijska struktura često počiva na dijatonici s jasnim tonalitetom, iako se disonanca upotrebljava slobodnije. Oslonac u baroku prepoznajemo u naklonosti polifoniji i formama kao što su pasakalja, kanon, fuga, suita, concerto grosso. Može se prepoznati i motoričnost ritma. Orkestracija daje prozračan zvuk i jasno ističe melodijske linije, što pridonosi objektiviziranju osjećaja. Često se sklada glazba za manje, komorne sastave kako bi se izbjegla zvučnost i boja romantičkog orkestra. Za Hindemithovo djelo zaključili smo kako ga s obzirom na značajke glazbe koje prevladavaju možemo nazvati i neobaroknim. Zasigurno ste se upitali, zar nismo ustvrdili da se takav stil zove neoklasicizam? Nećete pogriješiti ako djela u kojima se isprepliču obilježja glazbe prošlih razdoblja sa suvremenim glazbenim izraženim sredstvima nazovete neoklasicističkim. No, to je onda naziv koji shvaćamo i tumačimo u širem smislu. Lako je za stilska razdoblja koja ne sadrže naziv klasicizam, kao što su barok, romantizam, nazvat ćemo ih neobarok ili neoromantizam. Orfovu Carminu Burana neki su autori svrstavali u neoprimitivizam zbog značajki kao što su ostinatni ritam i stalno ponavljanje kratkih melodijskih i ritamskih motiva kakve pripisujemo obilježjima korijena glazbe. A što s djelima koja se oslanjaju na bečku klasiku, na djela Mozarta, Haydna, Beethovena? Logično je nazvati ga neoklasicizam, zar ne? Prokofjev je, na primjer, skladao simfoniju koju je nazvao klasična simfonija. Navodno je izjavio kako je želio skladati simfoniju kakvu bi skladao Haydn da je još živ. Ne samo naziv skladbe, nego i njezina četiri stavka zvuče poput dijela bečke klasike. Upoznajte obilježja klasične simfonije Sergeja Prokofjeva prateći upute i odgovarajući na pitanja koja se nalaze na poveznici bit.ly. Pažljivo prepišite sva slova bez razmaka u tražilicu ili jednostavno skenirajte QR kod. I što mislite kako bi Haydn reagirao da čuje ovu glazbu? Svoje mišljenje zapišite u svoju bilježnicu. Sve te druge nazive, neobarok, neoromantizam, možemo svrstati pod neoklasicizam u širem smislu. Na kraju sata ponovimo značajke neoklasicizma uz jedan od najpopularnijih primjera koji upotrebljava obilježja bečkog valcera 19. stoljeća, a oblikovan je poput barokne suite. Skladatelj je Dmitri Šostaković. Suita za zbor i orkestar opus 99a broj 8 ili u nekim udžbenicima i literaturi piše orkestralna suita valcer broj 2. Zanimljivo je da je ovaj glazbeni primjer upotrebljen u više različitih filmova. Pa tako, na primjer, 1955. godine u filmu Prvi ešalon. Evo, stavila sam vam bit.ly poveznicu ili jednostavno QR kod, pa ako neko želi pogledati, i u filmu Oči širom zatvorene iz 1999.
Pokušajte prepoznati koja obilježja romantizma skladatelj upotrebljava, a što upotrebljava od izraženih sredstava suvremene glazbe. Na kraju napišite kratku analizu ovoga primjera koristeći se stečenim znanjima tijekom video lekcije. Neka vam pomognu pitanja. Kakav je odnos skladatelja prema tonalitetu? Ističe li se jedna pjevna, lako pamtljiva melodija? Koja je vrsta glazbala donosi? Koja se glazbala posebno ističu u sastavu? Što mislite? Zašto je još zovu i jazz suita? Odredite mjeru. Opišite ugođaj barem jednom rečenicom. Opišite s nekoliko rečenica scenu filma u kakvoj biste vi upotrijebili taj glazbeni primjer. Što kažete? Sigurna sam da vam se primjer svidio. I zasigurno ste ih povezali u svečanosti kakve su priređivali u plesnim dvoranama 19. stoljeća. Naravno da je jasno istaknut tonalitet, a melodija je pjevna i lako pamtljiva. U sastavu orkestra posebno se ističu saksofoni, tromboni, pa možda i zato onaj naslov jazz suita. Ritam i mjera bečkog valcera jasno je istaknuta, trodobna. Sve je zvučalo otmjeno, svečano i zanosno. I na kraju video lekcije vam se zahvaljujem na strpljenju i nadam se da ste čuli puno lijepih primjera i da ste naučili još nešto novo i zanimljivo. Do iduće prigode vas pozdravljam!